Kad sam već krenio ovako snimat video u od Alex Bekera, onda treba i video počet sa kardanom. Sa kardanom kao temom, pa onda doći do Netflixa i tako da se bliže božišni uh, praznici, 12. mjesec. Uh, hoće li kardano holderi uspjeti uh, zaraditi nešto novca na kardanu, barem da plate Netflix i da zarade za večeru. Hoće li imati za režije i tako dalje. On se uvijek voli našarit, našalit u, u, ovakvim, u ovakvim pozama kad snima kripto videa vezana za, za Cardano, međutim ja bi se vezao za Netflix ipak. U ovom kratkom videu čisto za Netflix jedna jako zanimljiva, jedna jako zanimljiva teza nije potvrđena, međutim meni je, meni je malo nešto sumnjivo vezano za Netflix i, i kriptovalute i želim eto čisto podijeliti svoje mišljenje ovdje na kanalu sa svima vama koji pratite ovaj kanal i koji pratite kriptovalute i kripto teme, a ima vas dosta novih koji tek ulazite u kripto svijet, pa ako još vi ne pratite ovaj kanal, e onda slobodno kliknite taj dolje subscribe, pretplatite se na ovaj kanal Ukrašću malo vremena, malo ću vas daviti s nekim svojim fiks idejama, s nekim svojim viđanjima kripto svijeta, s nekim svojim projekcijama, pa malo sa kripto novostima i tako dalje. Svašta nešto zapratite. Vratimo se mi na Netflix. Netflix je u trendingu ima jednu seriju. ima jednu seriju, ja sam sinoć odlučio baš pogledati tu seriju. Kažem, nisam dugo, nisam dugo gledao neke serije jednostavno ne mogu si sad ni priuštiti toliko vremena da se par dana zabijem, zabijem uz kauč pa i ne, ne mogu ni gledati ove koje traju puno sezona a ne mogu stati i nađem neku samo ima nekoliko epizoda gotova ja kažem ajde pogledat ću ovu večeras baš me zanima zašto je u Trendingu, zašto je toliko gledana zašto milioni ljudi to gledaju i onda me šoki ali pazite Netflixova serija nisu oni to kupili od nekog drugog pa je oni prikazuju, nego su je oni snimili oni su je radili, znači Netflix stoji za nje i u toj seriji se cijelo vrijeme provlači teza, dvije teze protiv kriptovaluta strašne jedna je znači gdje se gura taj narativ ljudima da samo kriminalci koriste kriptovalute i onda odjednom kažu Monero kriptovaluta ja osobno o Monero ne istražujem ne znam ništa o moneru ne pratim Monero, nisam kupovo prodavao nikad Monero, međutim ljudima usađuju e, taj narativ da su kriptovalute idealne za otmičare koji žele uzimati otkupnine od, od, od svojih žrtava i da su idealne jer ih niko ne može pratiti, pogotovo kaže Monero, ne može se pratiti kojih je poslao, ne može se pratiti kojih je e, primio, sakrivanje tragova, kriptovalute su idealne za otmičare. I ta ideja se usađuje u svih, mislim, pet u svih pet epizoda koje sam pogledao do kraja, cijelo vrijeme, znači na kraju je i plaćena otkupnina u kriptovalutama. I što sad, gledajte, Netflix je prije, prije koliko sam snimao video o tome, prije desetak, petnaest dana u Australiji su pokrenuli jedan program i to će ići za cijeli svijet gdje Netflix ide u, u sustav, rade svoj sustav za oglase, znači sad će vam se na, na Netflix uskoro će vam se prikazivati oglasi kao na YouTube-u, će oglasi i sad je Netflix odlučio staviti crveni karton, banirati sve kripto oglase, znači Netflix neće dozvoliti uh, kompanijama koje dolaze iz kripto svijeta da oglašavaju na Netflixu, znači recimo jedan uh, Binance, Crypto.com Coinbase, nemam pojma, neke velike menjašnice sad neće moći oglašavati na Netflixu jer Netflix njima zabranjuje oglase jer kripto je nešto što je loše, kripto se zabranjuje. Imali smo prije nekih mjesec i pol dana Uh, isto je bio u Trendingu, onaj film o onoj velikoj prevari, ona mjenjačnica u Kanadi, kad je onaj tip lažirao svoje, uh, u, o, svoju smrt, oni kažu, tvrde se da je lažirao, i dan-danas postoje razne teorije, nestao sa milionima dolara uh, od ljudi koji su prebacili novac na, uh, na kriptovalute, na, na njegovu tako dalje Znači, Netflix konstantno gura uh, dokumentarce i, i serije filmove u kojima se gura taj narativ da su kriptovalute loše, da je kripto nešto što je jako loše i svakih mjesec, mjesec i po dva dana pojavi se nešto novo da milionima, milionima ljudi pokaže da kripto ne valja, da to koriste samo kriminalci i da od toga nema ništa. Međutim, čudno mi je to zašto su se tako odredili, recimo, koliko ubojstava, koliko, koliko kriminala, koliko svega što je loše u svijetu, koliko sva, cijela ta jedna siva crna zona već od, od pamti se plaća u dolarima, u zlatu, u eurima, u bilo kojim valutama. Znači, nije kripto kriv jer je neko odlučio platiti nešto u kriptovalutama. Isto kao što dolar nije kriv. Vi danas možete naručiti ubojstvo i platiti u dolarima. Ali ako to neko napravi u kriptu, e kripto rade samo kriminalci. Vi danas možete Uh, vi danas možete platiti da, da neko nekog premlati. dat mu 10.000 dolara i to je u redu, dolar nije loš. Ali ako date u kriptu, eto vidite još jedan dokaz da kriptovalute služe samo da bi se kriminalci s tim uh, financirali. Vi danas možete platiti iz Bolivije da vam dovezu pun avion, pun brod, pun tanker kokaina u Europu u dolarima. Neće niko reći, ne, neće Netflix reći riječ. Međutim, ako platite u bitcoinu, ne daj Bože slučajno pun tanker da vam dovezu preko oceana, eto vidite da su kriptovalute loše da one služe samo za kriminalce. Tako da ovaj narativ mi se ne sviđa i ne sviđa mi se pravac u kojem je Netflix krenuo sigurno. I prije nego naravno pogledate još videa tu na kanalu, čisto napomena družimo se i na TikToku. Pogledajte nova videa na TikToku. Kripto teme. Pozdrav!